Pozdrav svima! U današnjem videu ćemo prikazati kako u programu Štrakon možemo jednostavno izmodelirati i armirati stup. Uzimamo kolom, odnosno stup, beton C2530, nakon toga definiramo poprečni presjek stupa 35 puta 35 i njegovu visinu od 300 cm. Rotiramo sami model i vidimo kako smo u Cube modelu izarmirali jedan stup. Nakon toga idemo na Reinforcement. Prvenstveno ćemo se bazirati na ubacivanje vilica u sami model. Uzimamo armaturu B500B, uzimamo Φ10 za vilice i nakon toga uzimamo stirup, odnosno same vilice. Concrete cover će biti 2,5 cm, kao i kod grede. Postavljamo vilice od ozgo prema dolje, area laying od početka do kraja i uzet ćemo 3 zone kao i kod grede. Gušće će biti pri krajima, a u sredini više razmaknute. Početak odmicanja i kraj odmicanja će biti 3 cm, a maksimalno dozvoljeno je 5. 3 zone po 76,5 cm na krajima i 110 na sredini. Nakon toga ćemo definirati razmak između vilica, na krajima ćemo uzeti da su gušće kao što i treba, odnosno stavit ćemo svako na primjer 10 cm, a sredinu ćemo zadržati svako 15 cm. Isto to možemo uraditi i sa bar quantity, odnosno količinom vilica, pa da on sam stimulira razmak između vilica. Nakon toga ćemo zakriviti same vilice, hook vilica, možemo smanjiti sa 8 na primjer na 6, da vidite da se i to može odraditi. I nakon toga idemo na insert, odnosno ubacivanje samih šipki u stup. Uzet ćemo wire, odnosno šipku, zadržat ćemo Φ16 i armaturu B500B i moramo povećati concrete cover kako nam ne bi prolazila armatura kroz vilicu. Postavljamo area laying od početka do kraja, odabiremo koliko šipki zapravo želimo ubaciti u naš stup, u ovom slučaju s jedne strane možemo reći da ćemo staviti 3, s druge strane isto tako 3 i tako kako vaš projekat zahtijeva vi stavljate šipke. S obzirom da nam prolazi kroz armaturu, start end distance moramo povećati na 4,5 cm i sada vidimo kako u poprečnom presjeku sve u redu i da ne prolazi armatura kroz same vilice. Isto ćemo odraditi sa druge strane i vidimo kako to na kraju izgleda. Mogli smo staviti na sredinu, mogli smo povećati ili smanjiti broj šipki, vi zapravo radite kako vama to projekat zahtjeva. Nakon toga idemo na izvoz samog modela u 2D radioničke nacrte. Pozicionirati ću ovaj stup i sada idemo sa kotiranjem armature. Uzet ću ovakav tip kotiranja, vidimo da je Φ10 svako 10 cm, odnosno 9 puta, nakon toga Φ10 na 15, također 9, i Φ10 na 10, opet 9. Nakon toga ćemo izvući šipke, vertikalne šipke u stubu, 3 Φ16, isto tako s druge strane 3 Φ16. Ako nam, na primjer, prelazi kota preko kote, mi jednostavno to možemo pomaknuti, što ću ja sada odraditi, kako bi nam radionički nacrt izgledao čistije. I vidimo na kraju kako nam sada radionički nacrti izgledaju. Nakon toga želim izvući poprečni presjek stuba. Pomičemo s lijeva na desno, od ozgo prema dolje i vidimo poprečni presjek našega stuba. Izvećemo ga na gornji dio i vidimo kako on čim pozeleni, on želi da iskotiramo samu armaturu. U ovom slučaju ću pomaknuti, odnosno izbrisati, kako bi ljepše prikazao da se može stalno mijenjati kota armature. Vidimo kako je to Φ10 na 15 9 puta na tom poprečnom presjeku. Vidimo nakon toga da je to 3 Φ16 s jedne strane, 3 Φ16 s druge strane. I vidimo zapravo te radioničke nacrte koje smo na kraju dobili. U ovom slučaju s lijeve strane ostaje radioničke nacrte, a s desne strane 3D model, kako bi vidjeli da je sve ono isto što je iz Cube modela izvezeno u radioničke nacrte.